Za JOPPD možemo reći da je to obrazac 21. stoljeća. Sada svaki poslodavac prilikom svake isplate, dakle bilo kakvog primitka nama kao radniku, mora dostaviti JOPPD obrazac iz kojeg Porezna uprava i Središnji registar osiguranika na dnevnoj razini skupljaju podatke o svim porezima, prirezima kao i obveznim doprinosima. To je jedan ogroman projekt, do sada nije bilo tako velikih projekta uopće u Hrvatskoj. Poslodavci su jako zadovoljni jer je ubrzalo komunikaciju njihovih radnika sa državom, odnosno s Poreznom i Ministarstvom financija. Ako ljudi krenu u mirovinu, onda shvate da im poslodavci nisu plaćali doprinose, sada to više nije slučaj. JOPPD je dostupan svim građanima preko e-građanina, dakle dovoljno je da imate šifru, možete na taj način sami vi kao ponaosob kontrolirati svog poslodavca. JOPPD obrazac je zamijenio dva obrasca REGOS-a, znači RS i RSM obrazac. A što se tiče osiguranika, prednosti su u dijelu u kojem REGOS, dakle sada po prvi puta, ima podatke o uplaćenim i obračunanim doprinosima za prvi mirovinski stup i naravno i za drugi mirovinski stup. Prvo sljedeće godine više neće morati porezni obveznici podnositi godišnje porezne prijave, već će Porezna uprava na osnovi podataka koje su prikupljene na obrascu JOPPD sama kreirati rješenja koje će se uručivati obveznicima. Porezni obveznici isto putem aplikacije Porezna mogu na jednostavan i lak način ispraviti neuparene uplate sa obrascima JOPPD-a.